Je li to nastavak ove borbe dvaju brda? Gledajte, pa je nastavak i političke borbe u svakom slučaju. Dakle, ja ne znam koga hrvatska javnost doživljava Klavanov, mene ili njega, ali imate li neko konkretno pitanje? To koga je on kako nazvao? Rekao je da nema razgovora s vama dok se ponašate kao klon, jeste se uvrijedili? Ne. Ja sam hrvatski predsjednik, birali su me hrvatski ljudi, iz Spličani. Njega nisu nikad praktički, ne, i neće. Ne. Plenkoviću, čuvaj se, taj ti radi već o glavi, nespretan je, ali ti može najveći štetu. Evo, 100%, dakle, garantirano. kad ćete ih slati svoj prijedlog za Vrhovni sud u Sabor? Pa kada gospodin predsjednik Sabora, kojeg je na to mjesto instalirao predsjednik vlade i HDZ-a, se odluči to staviti u proceduru. S obzirom da on krši zakon, to je na rubu krivičnog djela što radi, ali može mu biti ima mandat. Ne znam kada će to biti, sigurno ne sada prije izbora, jer se cijelo vrijeme manipulira. Da se to gurne iza izbora, pa onda šta bude. I gospodi iz vrha HDZ-a bi bilo dobro da prestanu lagati. Ko laže, taj krade. Dakle, Jandroković jučer opet lagao da je gospođa Đurđević, s kojom se on zaista ni u jednom aspektu profesionalnog digniteta karijere ne može mjeriti, da je postupila protuzakonito. To je laž. Pa sad ako on može reći svakog da je glavno, onda mogu reći ko laže, taj krade. To naravno zvuči malo glupo i možda nije ni istina, ali ja sam to tako rekao jer on može reći bilo šta, pa mogu ja. Dakle, gospođa Đurđević nije prekršila nikakav zakon ni ustav. Ona je rekla vrlo jasno, ako je to način da je se difamira, ako je to sve, super. To je očito sve. Protiv jednog moćnog i jako kandidata. Ona je rekla da će se u slučaju ponavljanja javnog poziva, ona ni sad nije kandidat. Nema kandidata na javnom pozivu. To su ljudi koji su zainteresirani. Samo ih je 3 u Hrvatskoj. Ona je rekla da će se javiti. I javila se. Upravo suprotno od laži gospodina Jandrokovića, koji uporno ponavlja, želeći naprosto zakamuflirati svu svoju bijedu svojih argumenta. Nikakav zakon nije prekršila, vrhunski je kandidat. I sad ja vas opet pitam, kako je moguće da se od svih hrvatskih pravnika javi samo 3 na javni poziv? Kako je moguće? Valjda u Splitu ima 50 sudaca koji smatraju i da ispunjavaju kriterije i da su dorasli. Dakle, ljudima je jasno da je to prerogativ predsjednika Republike. Samo predlaganje. A Sabor će odlučiti. To je većina, neka. Dakle, ovo nije pitanje programa vlade. U programu vlade i u koalicijskom sporazumu nema ničega o tome tko će biti predsjednica Vrhovnog suda i kako će izgledati. Ovo je naprosto jedna politička farsa u kojoj tašti i slabi ljudi vrijeđaju, govore o povlačenju po blatu i lažu. Gospodin Jandroković, Plenković čak ne, je rekao dakle, da je gospođa Đurđević bila protiv nekog Leksa Perkovića, to su oni Šeks tako nazvali. Ne, nije bila. Bila je protiv. Dakle, bila je na strani HDZ-a, nije bila na mojoj strani. Dakle, kritizirala me u vladu, ima karakter, kičmu i znanje. Dakle, nijedna laž se ne hvata. Naprosto ne ide. Dakle, morat ćeš na kraju reći prijatelju, dakle, mi smo protiv zato jer je predložio Zoran Milanović. U redu. Dakle, mi ćemo razarati sustav, može. To je to. Ali vidjet ćemo kako će funkcionirati, dakle, savjest saborskih zastupnika. Gledam u zjenicu opet sve, gledam i u šarenicu, da vidim s kojim argumentima ili lažima će diskvalificirati vrhunsku kandidatkinju od 3, aspiranti su neki. To je samo aspiracija, to nije natječaj. To je velika razlika. Dakle, javni poziv na koji se nakon cijele buke i galame javilo samo 3 hrvatskih pravnika. A koji su po vama razlozi, zašto ih je tako? Zato što sam vam to rekao, dakle, zato što je ljudima i pravnicima jasno što piše u Ustavu i jasno je da ovaj protuustavni zakon, on je protuustavan po mom mišljenju, po mišljenju 4 ustavnih sudaca, to je naprosto jedna sabotaža protiv hrvatskog ustava. Ali pravnicima je jasno, inače bi se javilo 100 ljudi, 200, 300, onda bi smo imali 300 mišljenja. To ne bi završilo do sljedeće olimpijade, ne ove utopije. O tome se radi, dakle, to je sabotaža. Vaša kandidatkinja jučer u jednoj emisiji... Slabo vas čujem. Pričavam se, imam masku. Dakle, vaša kandidatkinja u jednoj emisiji sinoć je kazala da bi zapravo politika trebala imenovati predsjednika Vrhovnog suda, da to rade i neke razvijene evropske zemlje, Belgija, Njemačka. Sad vi mene pitate, govori li gospođa... Dakle, smatrate li vi da bi to tako trebalo funkcionirati? To tako jest u hrvatskom ustavu već 30 godina.
Dakle, ja nisam kao neki suci prekjučer da dođe sa suda, dakle, protivno etičkom kodeksu sudaca. Gospodin ga nije pročitao. Dolazi na televiziju, bavi se politikom i govori nam kako bi on promijenio hrvatski ustav, u kojem već piše to što piše 30 godina, da bi njemu odgovaralo. A lako je tako. Nikad na izbore, nikad na provjeru kod birača, plaća sigurna, ne radiš ništa, jer je osnovan poseban kazneni sud, još jednu plaću zaradiš sa nekakvim namještenim savjetovanjima, dakle to je isto jedan teški sukob interesa, pa ti ljudi uživaju kao prasci. I sami bi birali svoje šefove. Boys Club, plave lopnice, ne, kapice, sve super, ne. Mi smo si svoji. U Njemačkoj nije tako, u Austriji nije tako. Gospođo Đurđević jako dobro zna ono što zna svatko ko se time želi baviti. Dakle, da predsjednike vrhovnih sudova, predlaže politika i ništa više. I njezine ovlasti nisu velike i to je naprosto jedini način da se ova klika, mala sudačka klika, drži pod nadzorom. U protivnom, niti znate ko su, niti znate s kim su u sukobu interesa, presude dolaze, a ljudi bijesne i svi govore da to ne valja. Pa ovo je način da predsjednik zajedno sa Saborom, u čemu nitko ne dominira, predloži predsjednicu Vrhovnog suda. I ona će doći izvana. Ne zvao se ja Petar Horvat. Dakle, ona će doći izvana, neće biti iz redova sudaca. Nema šanse. To je kontaminirano, 90% sudaca su ljudi koji rade svoj posao predano, smjerno, kvalitetno, samo za plaću, ništa drugo, žive skromno u biti, ali imamo jedan dio klike koja naprosto želi sami sebe birati. To se zove incest. To je protuprirodni blud u politici, ne može. Predsjedniče Sveti Duje, da, kako vidite u budućnosti Splitu? Inače, jučer je, dakle, u emisiji Jutela Otvoreno, urednik prevario gospođu Đurđević koja je išla na televiziju, nije morala. Dakle, otišla je njezina stvar, samom se nije konzultirala, kao što nikad ni neće. I, dakle, priušteno je to da je u stvari u emisiju ubacio, protivno dogovoru, četvrtu osobu koja nije sa javnog poziva, nego je njezin kolega sa fakulteta s kojim nije u dobrim odnosima. Najbliže, dakle, to je lopov. Javnim novcem, to je apsolutno točno, dakle, netko laže. Sad, laže ili gospođa Đurđević, koja je igrala na povjerenje, ili novinar Juta. Netko laže. Netko laže. Dakle, nitko normalan. Kolega je rekao, dakle, kolega... Aha, to je vaš kolega. Dakle, Zato ja sam novinarka Hrvatske televizije. Ja sam hrvatski građanin, muškarac, Zoran Milanović, iz Zagreba. To su moji kolege. Dakle, novinarka Hrvatske televizije. Dobro, vaš kolega je običan prevarant i to je napravio tendenciozno, dakle, to je 100% tako. Nije tako. Znači, gospođa Đurđević laže. Ona je pristala doći u emisiju, a urednik emisije i voditelj je dužan reći tko dolazi u emisiju, da bi se pozvana osoba mogla odlučiti dolazi ili ne dolazi. Osoba je došla u emisiju da bi polemizirala isključivo sa drugima koji su se javili na javni poziv. Ne sa četvrtom osobom. Je li vam to dovoljno sugerira? Dakle, niste obavezni po ugovoru o radu koji ste potpisali na HTV-u se ponižavati i braniti kolegu po svaku cijenu. Ja to ne radim u politici. Jandroković isto moj kolega. Gospodine predsjedniče, ja se ne, kako ste rekli, ne ponižavam. Savjesno i profesionalno radim svoj posao. Ja vam samo kažem da ono što sam čula tijekom emisije, gospođa je rekla da nije imala informacije o tome. Gospodin, odnosno kolega Togonal je rekao da je dao informaciju. Idemo dalje, ovo je jutro. Idemo dalje. Da, je li nužno uopće spominjati... Vaš kolega to nije napravio prvi puta, svi to plaćate. Za ove televizije ne plaćamo ništa, dakle primate plaću od toga i vi Togonal. I to ponašanje je lopovsko, to je lopov. Dakle, osoba dođe u dobre vjeri, jeste vi isto s HTV? Jesam. Ajmo druge televizije. Ne, nećemo druge, nećemo, zašto druge televizije? Zato što ja tako kažem. A ja kažem ne. Zato što uzurpirate prostor. Ne. Niste vi ovdje. Jeste li vi odvjetnik gospođe Đurđević? Ja sam ju predložio. U redu, odlično, okej. Dakle, ja sam je predložio. Jeste li HRT uputili prosvjed zbog laži koje je izrekao gospodin Togonal? Dakle, idite na tržište da vidim koja će vas televizija zaposliti. Izvolite da. Hoće bilo koja, imam 35 godina iskustva.
seriju stvari koje možete nastaviti. I nemojte generalizirati. Dakle, vi ste državna politička televizija, vaš politički program je sramota, to je razina Sovjetskog saveza. To morate reći onda, To je razina, ne i to nama koji kažem kao hrvatski pošteno radi. predsjednik i to misli velika većina Ja hrvatskih kažem ljudi. kao I ovdje građanin stoji. i kao zaposlenik Hrvatske radiotelevizije, ono što, dakle, Dobro, ne, tko je dopustite u da bar... sukobu interesa. Go, Dakle, ja. Ovdje ne polemiziramo, ja ovdje odgovaram na pitanja. Vi ste Vaša rekli da je kolegica mi nije 90% sudaca radi pošteno Samo svoj posao, da je vaša 10% kolegica mi flika. nije postavila pitanje, Ajmo napraviti upala je u paralelu. riječ. Ljudi, vi ste plaćenici jedne političke opcije. Ovo je sramota što radite. Znači, Hrvatski plaćenici, građani to ne dakle, podnose, hrvatski građani a su ja politička nisam u opcija. sukobu U interesa. tom slučaju se Dakle, mogu ja ne složiti da radim sam nigdje. plaćenik Ja hrvatski. nisam na izborima, ja sam Pa izabran. nisam ja na izborima. Dobro, ali Da, nije vi u ste- redu da se kao predsjednik miješate u uređivačku politiku Apsolutno. jedne javne televizije. Oprostite, Oprostite, javna ja dolazim sa televizija- jedan televizije i moram se postaviti Gospodo, budete prema li tako kolegama. solidarni, poješće vas prvo i Ne vašu radi se o televiziju. solidarnosti, Ma ne, radi se ovo o je stvar o individualnoj solidarnosti. odgovornosti, Ko je individualno Pa da, odgovornosti? svako odgovara za svoj rad, nije A svaki recite, kolega gospođo isti. draga, sad se mi svađamo, dakle, sad ste Ne, me mi natjerali da se se svađamo, svađamo. ne, Okej, ja nemam problema, dakle, Vi kažete da oprostite. smo juter. Oprostite, evo. Kakav juter? Vi ste gori od Jutela. Jer u Jutelu su bili ljudi koji su vjerovali u glupost. Vi ste korumpirana televizija. Dakle, ne vi. Onda to kažete Kazimiru Bačiću. Ne, Haha, pardon. Dakle, tko određujete urednike? Tko im Kažite- dopušta da Evo nekažnjeno ga, lažu i kolega, varaju ljude? da dođe u Tko ih banku, uređuje? pitali bi ga da li radi pola radnog vremena jer ima plaću 3.500 kuna. Dobro. Radi po 12 sati dnevno. Znači, Ko je tu ponovit ću jutar? vam Ko je tu klika? Ponovit ću vam razliku u našem Hvala, položaju. oprostite što A sam sad vas idem. uznemirio. Došli Ne, ste- samo ću prestati A vi govoriti. djelujete iznervirano. Pa naravno Ja vas da se iznerviram. Da, ali gledajte, Ali vi ste ne u zbog sukobu toga, naravno. interesa. Vi ste zaposlenik te televizije, ja nisam. Dakle, ja govorim ono što vidim, što znam već nakon svih ovih godina i što osjećam. Ja tamo ne primam plaću. Dakle, ja tim ljudima ne dugujem ništa. Novinari, nemojte biti solidarni sa nepravilnostima jedine televizije i jedinog medija koji zna da će 1. mjeseca dobiti plaću. Možemo Oni li to se nije tako sigurno. Splita učete i vi Dakle, kako god danas je rečeno niz Kad prijedloga. vas izaberu za predsjednicu Republike ili gradonačelnicu Splita, dobit ćete ju. sreća neću politički. Čuli ste što je premijer istaknuo kao ono što vlada daje gradu Splitu. Vi ste se vjerojatno čuli sa svojim predstavnicima grada. Je li to dobro, je li Da. dovoljno za ovaj grad ili mislite da treba više i može više? Može više, došao sam ovdje inače na poziv HDZ-ovaca sam prije 30 godina Andrija Kosturovića Opare. Ako neko s N1 možda ima pitanje, ja sam u kampanji. To mi je vaša kolegica pitala 5 puta zadnjih dana. Sad sam u kampanji za HDZ vjerojatno. Ne? Dakle, Što treba Splitu, što može još? pa industriju više onako kako je imao neće dobiti. Grad treba urediti da blista, znam da to djeluje posteljarski. Dakle, nažalost, to je jedan pravac u kojem je Split krenuo. Ispričavam se, u kojem će sigurno ići još neko vrijeme. Tu dvojbe nema. Bitno je da ima posla, da grad živi cijele godine, a on je to skoro i počeo živjeti prije korona krize. A sad će trebati opet jedan novi ciklus kad izađemo iz ovog ludila i nesreće da se to sve skupa vrati. Ja ću iskini masku, please. Prije nekoliko dana izašla video na kojem se Dalmatinski škola ministrica turizma govori o požaru u salonu na Filmskom setu. Kako komentirate taj video i činjenicu da on govori da je sudjelovao u tome? Plameni vjetar. Davno sam rekao što je. Miroslav Krleža. 1000 mrtvih domova. Plameni vjetar. A mislim, čovjek je, ne znam što da vam kažem. Mislim, da. Sve skupa, inače taj Damien i taj Omen je ovak jedan bezvezan film. Bio mi je dobar kad sam bio klinac, a sad kad sam gledao. Mislim da je bolje da nije sniman ovdje, da vas se ne asocira. Bolje da se snima, recimo, Igra prijestolja. Ali to je poganski put. Dobro da nije gradonačelnik iz Dubrovnika. Da ne zapali Dubrovnik, nek spriječi da snimaju Igru prijestolja. Dakle, kolege i gospodin Valčić koji je ovdje došao kao poluprivatni građanin, to je on i gospođa Šilović. Ponovit ću ono što sam rekao, mrtav hladan. Dakle, gospođa Đurđević je prevarena. To se često radi, događalo se i meni svojevremeno, dakle da razgovaraš sa urednikom, da te navuče, dakle to je naprosto laganje, to je nepridržavanje ljudske riječi. Jako je važno, hoće li u emisiji u kojoj su kandidati, odnosno zainteresirani za predsjednicu Vrhovnog suda biti samo kandidati, to se zove debata. Ili će se kao truli klip preko tarebe ubaciti još netko tko je kritičar gospođe Đurđević. A zašto nije neki njezin navijač pozvan? Tko je donio odluku o tome? Vi. I sad to branite. Jel to donio urednik? Urednik je donio.
Nemojte to braniti. Mislim, garantirano svoju djecu tako ne odgajate. Uvjeren sam. Možda malo dociram, uvjeren sam da to ne radim. Ja ne radim. Hoćete napraviti Dakle, zdrava, poštena, viteška borba, ako se to tako može reći. Grčko-rimski stil. Ne hvatanje za neka mjesta. To je razlog. I to Jutel nikako da shvati i neće shvatiti jer su na državnim grudima, jer ih plaćaju građani, a tako se slobodno i neovisno novinarstvo ne može raditi. Meni je teret na duši što sam ukinuo Vjesnik. Zato što je bio partijska novina, HDZ-a jedno vrijeme. Prije toga Savez za komunista. Dosta. Partijske novine mi ne trebaju. Partijska televizija mi ne treba. Jesmo li? To je Hoćete to, pošetak gradom ili nemate vremena? Kakva je situacija? Idem se naći s nekim hrvatskim generalima, mislim iz ovog našeg rata, i onda idem u Medus. Tamo bi trebalo recimo... Koja je prigoda sa Tamo bi... svijeta, ako stijevo prigoda? Medus, Ne, ovo sa generalima. prijateljsko. A Medils? A Medus je, mislim, razvojna. Evo, pričali smo o Splitu, a nisam spomenuo Medus. To je jedna potencijalno velika stvar za ovaj. Tu pa tog hita nećemo tamo. Hita? Da, nešto novo što ćemo čuti. Znamo da sustavno rade razvoj. Ima nešto novo. Pa to je težak i naporan rad u kojem nema naslovnice svaki tjedan, nego eventualno jednom u 10 ili 30 godina. Razumijete? Ispričavam se na povišenom tonu, ali niste se baš ponašali novinarski, ni vi Valčić. Dakle, ovo je bila jedna agitka u javnom prostoru. Očito HTV nije pozvao cijelo dopisništvo da dođe. Dakle, solidarnost je jedno, kolegijalnost je jedno. Od mene, od političara se nije očekivalo da svakog svog stranačkog kolegu branim zato što smo kolege. Milana Bandića, pa mi on je bio kolega. I neke druge, pa ne branim to. Tu nema solidarnosti, samo istina. Naravno, uvijek postoji drugčije viđenje, ali moramo imati argumente. Ne mogu se zvati ljudi u emisiju, da ih se tamo navuče ko balavce i da se onda njihovi aktivni kritičari podvale u tu emisiju kao truli krumpir. To se ne radi tako. To je protivno kodeksu. Hvala.